Za razvrstavanje junaka na stepeni kategorije, Crnogorci su uveli jedinstveno, ali teško ostvarljivo mjerilo, broj odsječenih turskih glava. Slično kao plemena u Maleziji, japanski samuraji ili Kelti i Skiti u antičkom vremenu, Crnogorci su do nedavno imali običaj da svojim neprijateljima odsjeku glave kao znak junaštva i hrabrosti. Kao malen narod okružen moćnim neprijateljskim imperijama, Srbi na ovom kršu su sjekli glave da bi odbranili svoje ognjište, plašili neprijatelje i podstakli jedni druge na stalnu borbu za slobodu od okupatora. Među najpoznatijim sječama je kada Đoko Lazarev Popović Suca posjekao Selim Pašu na Vučijem dolu i kada Bogdan Vukov posjekao Mahmud Pašu Bušatliju na Krusima. Danas glava Mahmud Paše je sačuvana u Cetinskom manastiru. Svjedočanstvo za koliko običaj glavosještva seže u prošlost srpskog naroda je činjenica da u srednjovjekovnim spisima cara Konstantina Portifogenita o upravljanju carstvom spominje se kako srpski knez Zaharije u borbi sa Bugarima je odsjekao dvojici vojskovođa glave i poslao ih vizantijskom caru u znak pobjede. Francuski putopisac Viala de Sommier 1811. godine svjedoči da tokom borbe između Crnogoraca i Napoleonove vojske u zasjedi pred zidinama Dubrovnika, Crnogorci su oteli francuskog generala Delgorguesa, pa su mu odmah odsjekli glavu. Sommier dodaje da tih godina tokom opsade Herceg Novog, Crnogorci su igrali lopte sa glavama francuskih vojnika, povikivajući u provokaciji: "Vidi kako ležerno ove francuske glave kotrljaju." Engleski putopisac Sir John Wilkinson sredinom 19. vijeka svjedoči da u jednom okršaju između Crnogoraca i austrijskih vojnika u Boki Kotorskoj, dva austrijska vojnika nadjačana i u očajnom zbjegu padaju i prave se mrtvi, misleći da će Crnogorci otići. Odmah su Crnogorci naletjeli na prvog vojnika i počeli da mu odsjecaju glavu, a drugi austrijski vojnik, vidjevši ovo, u nevjerici je ustao i pobjegao. Toliko je ovaj običaj bio jak u Crnoj Gori da je Petar II. Petrović Njegoš 1833. godine iznad Cetinskog manastira sagradio tablju, kulu na koju su Crnogorci okitili turske glave. Glasovitog junaka koji je mnogo posjekao glava narod je u pohvali nazivao glavosjekom, u smislu junak nad junacima. Milovan Đilas piše: "Djevojke su se ponosile ako bi ih zaprosio glavosjek. Sjecanje glava zadiralo je u najdublje, najintimnije porive naroda." Čak je postojao izraz glavosjeković za nekog iz junačke porodice, čiji su članovi ili preci u boju odsjekli glave neprijateljima. 1876. godine knjaz Nikola je od pritiska stranih novinara i diplomata zakonom zabranio glavosještvu, pa su Crnogorci umjesto glava sjekli noseve i uši i tako 1913. godine, poslije bitke na Skadru, po svjedočanstvu Idita Durhama, nije bilo ranjenika u skadarskoj bolnici sa nosom. I danas ostala je stara narodna izreka glava u torbi, kad je neko u problemu ili opasnosti. O ovom starom običaju piše Njegošev prijatelj i književnik Ljubomir Nenadović 1878. godine u svom dijelu o Crnogorcima. U Crnoj Gori mnogo je veće junaštvo neprijatelju odsjeći glavu nego ga iz puške ubiti. Oni vele: "Za zrnom iz puške ne može niko letjeti i vidjeti je li ubilo Turčina, ali donijeti i svome društvu prikazati glavu, to je dokaz junaštva, a sva družina zna kako je teško doći do glave." Ne gleda se je li ko god živom ili mrtvom neprijatelju odsjekao glavu. U oba slučaja velike su opasnosti i treba imati junačko srce. Ima crnogorska pjesma koja kaže: "Ubi cuca posjeća Bjelica", a to će reći da je Bjelica veće junaštvo pokazao. Kad jedan drugog što god prekori, često će reći: "A koliko si glava posjekao?"
Za vrijeme vladike i kneza Danila davane su nagrade i medalje onome koji donese tursku glavu. Crnogorci vele, Ćesaru Kotoru daje žut cekin svakome onom koji donese glavu od kurjaka, što ovce davi, a da kako se ne bi priznala zasluga onima koji donese glavu od onijeh vukova što hrišćane dave. Lane, na Nikšićkom polju, usred bitke kod Ozrenića Kule, jedan Turčin pade preda nama i vidimo po znacima prašine kako zrna puščana udaraju oko njega. Knez Nikole dohvati me za rame i smešeći se povika: "Trči i odsjeci glavu, daću ti Obilića medalju." Ja podigoh kapu i odgovorih mu: "Blagodarim." U starija vremena poletilo bi 10 Crnogoraca da tome Turčinu odsjeku glavu i od njih 10 može biti da bi se trojica ranili ili poginuli, dok bi tu jednu glavu odsjekli ili, kao što oni obično vele, posjekli. Kad pričaju za kakvu tursku pogibiju, često će reći: "Tu ne bješe ni jednoga Crnogorca koji bar jednu glavu ne posječe." Bilo je negdje slučajeva da su se Crnogorci noževima među sobom sekli, ko će prije ugrebiti tursku glavu. Pričaju da je jedan Turčin, kad je stigao Crnogorac, bacio kesu s novcima i povikao: "Sve uzmi, samo mi život ostavi." A Crnogorac mu je odgovorio: "Šta god hoćeš drugo išti, sve ću ti učiniti, samo to ne mogu." I odsječe mu glavu. Na jednom sjedniku knez Danilo zametu razgovor o sjecanju glava. Tada se u stranom svijetu mnogo vikalo protivu toga običaja i uopšte protivu Crne Gore. Jedan Martinić, slušajući šta govore novine, reče: "Boga mi, još malo pa će lacmani pisati da su Crnogorci Svetom Jovanu odsjekli glavu." Vojvoda Mirko reče: "I dva pileta kad zarate, hvataju se za vratove." Jedan senator svoj govor završi sa ovim riječima: "Nijesu Crnogorci to izmislili i prvi počeli, otkako je ljudi na ovom svijetu, oni su vazda jedan drugom sjekli glave." "Imaš razloga," rekoh mu ja. "Anđeo kad je došao da istjera Adama iz raja, donio je mač sa sobom, ako ga Adam ne posluša, da mu odmah odsječe glavu." Grohotom se nasmija stari Stevan Perkov, pa reče: "Boga mi, da je Adam bio Crnogorac, i danas bi svi ljudi živjeli u raju. Pogledaj ove gole krševe, kakvi su, pa ih Crnogorac brani i niko ne može da ga išćera odavde, a ko bi ga mogao išćerati iz raja jadan. Ali," rekoh mu ja, "onoga anđela je Bog poslao." Opet se nasmija starac, pa reče: "Da je Adam njemu pogubio 2-3 anđela, milo bi i Bogu bilo, pa bi rekao: nijesam rđu stvorio na ovaj svijet nego junaka, ne dirajte ga više, neka dovijeka sjedi u sred raja." Pri početku ovoga ratovanja knez Nikola izdao je naredbu svojoj vojsci da se uzdržavaju i da ne sjeku glave. I sami Crnogorci vidjeli su i uvjerili se da je to dangubno. Dok su ratovali svaki na svoju ruku i u malim četama, to se moglo činiti, ali sada pri bolje uređenoj vojsci i kod pušaka koje ovako daleko biju, ne može se. Dok jedan vojnik odsječe jednu glavu, mogao bi 20 puta ostragušu napuniti i opaliti. Pritom, kad jedan vojnik u boju odsječe i sa sobom 2-3 glave nosi, onda ne može se više boriti, smetaju mu one glave i potrčati i oružjem raditi. Ta se naredba držala svuda gdje su Crnogorci pobjeđivali i jači u boju bili, ali gdje su ih Turci pritisnuli i naljutili, mogla se čuti starinska vika: "Ha, ko je Crnogorac, juriš na glave!" U slavnoj bitki na Vučijem dolu Luka Filipov Piper uhvatio je živoga Osman Pašu. Nije ga poznao, kad ga povede da ga preda tamo gdje su i drugi zarobljenici bili, kaže mu se Osman i rekne: "Ja sam Paša, molim te, ne vodi me živa, nego me posjeci." Piper, koji nije vjerovao da je to Paša, odgovori mu: "Boga mi, bih ti to i bez molbe učinio, ali ne smijem od gospodara, zapovjedio je, koga god uhvatimo živa, da ga njemu odvedemo." Kad su došli pred knjaza i uvjerio se da je to zaista Paša,
Luka je raširio ruke i trčao kroz svu vojsku iz svega grla vičući: "Blago meni danas i dovijek, blago meni umješa se u kuću Petrovića." Pri početku ovoga vijeka, kad su se Crnogorci sa Francuzima tukli po primorju, vladika Petar I sastane se kod Lastve sa francuskim maršalom Dukom Marmontom radi pregovora o miru. Na tome sastanku bilo je dosta francuskih oficira i nekoliko crnogorskih glavara. Između ostalog razgovora rekne Marmont vladici: "To je nečuveno varvarstvo što Crnogorci mojim vojnicima sjeku glave." Vladika mu odmah odgovori: "To su Crnogorci od Francuza naučili." I kad vidi da se Marmont tome govoru vrlo začudio i da je od toga čuda zanemio, odmah mu kaže: "Vi ste na sred Pariza kralju i kraljici odsjekli glavu." Crnogorci, što su bili oko vladike, čuli su tada među francuskim oficirima riječ raison, raison, razlog, razlog.